U očima tadašnje vlasti Slavonija je bila opasan teritorij. Još kada vidimo neke izvore u kojima piše da je potres uzrok, a prijenosnik novac, ali, uvijek postoji ali. Pozdrav svima, moje ime je Mihael, a ovo je novi dio o povijesti epidemija, o jednoj epidemiji koja je također svedena na minimum i nestala, u skladu s mogućnostima tadašnjih ljudi, a o svemu tome u nastavku. Kada promatramo zdravstveno stanje i prilike tijekom prve polovice 18. stoljeća, Hrvatski sabor je kontrolirao prostor, područje tadašnje Varaždinske, Zagrebačke, Križevačke županije i prostor Banske vojne krajine, a u isto to vrijeme Slavonska vojna i komorska vlast kontrolirali su stanje i prilike na prostoru Slavonske vojne krajine i Slavonskog provincijala, odnosno civilne Slavonije, o čemu je već bilo govora. U tim okolnostima dolazi do izbijanja kuge, kao i krajem 18. stoljeća i 1730. godina, znači otprilike 60 godina ranije. Ali sada, na gotovo cijelom prostoru tadašnjeg Srijema, većem dijelu Slavonije, pa i u Moslavini, prostor Kutine i okoline. Širenja u Srijemu 1738. bila je raširena u istočnim dijelovima tadašnje Habsburške monarhije, Bačka i Erdelj, a širila se na prostoru Srijema od Petrova Radina preko Iloka i Vukovara sve do Osijeka. Proljeća 1739. pa negdje do kasne jeseni te iste godine bila je raširena i na prostoru Požege, kao i na prostoru većeg dijela tadašnje središnje Slavonije. Razliku od grada Požege, u središnjoj Slavoniji, ili možda i bolje rečeno u Požeškoj kotlini, kuga se zadržala negdje do proljeća 1740. Kao i u većem dijelu Slavonije, tu naravno mislimo na prostor civilne Slavonije i Slavonske vojne krajine. Kada uzmemo u obzir mentalitet tadašnjih ljudi u 18. stoljeću, možda nas i ne treba čuditi zašto u nekim izvorima piše ili se stavlja veza između velikog potresa u veljači sa izbijanjem ili bolje rečeno širenjem kuge na prostoru Slavonije i Srijema ili većeg dijela Slavonije i Srijema. Naravno, kada uzmemo u obzir sve izvore ili dostupne izvore i dostupnu literaturu, možemo vidjeti da je i prije naravno toga potresa, kao što smo već ispomenuli, bilo izbijanje te kuge, odnosno širenje te kuge u istočnijim i sjeveroistočnijim dijelovima Habsburške monarhije. I zapravo sve ovisilo o tadašnjim sanitarnim kordonima koliko će to širenje kuge uzeti maha i na prostoru Srijema, Slavonije, pa evo čak je došlo i do Moslavine. Kada promatramo širenje te epidemije kuge tijekom 38. tijekom 39. u 18. stoljeću, možemo vidjeti kako se postavljaju sanitarni kordoni između pojedinih dijelova Habsburške monarhije. Pa onda imamo sanitarni kordon, pojačani sanitarni kordon između Bačke i Srijema, pa onda imamo pojačani sanitarni kordon između Slavonije i Srijema na rijeci Vuki, gdje je bila postavljena vojska, a onda vidimo da ima i pojačani sanitarni kordon između Banske Hrvatske i civilne Slavonije, odnosno između Banske vojne krajine i Slavonske vojne krajine na rijeci recimo Čazmi. Uspostavljanje tih spomenutih sanitarnih kordona i pojedina vlastelinstva na prostoru Slavonije i Srijema su između sebe zapravo zatvarali granicu, odnosno zatvarali svaku gospodarsku ili bilo kakvu drugu djelatnost i ljudi nisu mogli slobodno putovati. Uz to što ljudi nisu mogli slobodno putovati, vidimo da je negdje od lipnja 39. pa sve do negdje ožujka 40. da su zapravo i škole bile zatvorene, a sve te mise se nisu održavale u zatvorenim prostorima, odnosno u crkvama, nego na otvorenom. I svi ljudi koji su prisustvovali svetim misama morali su držati neki određeni razmak. I na kraju, unatoč svim tim odlukama i nekim, recimo, zakonitostima, kada dolazi do širenja epidemije kuge, kuga se je širila, pa se sve proširila od istočnog Srijema preko Slavonije, pa čak imamo znači primjera i na prostoru Moslavine, odnosno na prostoru Kutine i okolice. Najvjerojatnije se kuga širila, odnosno nećemo reći 100%, ali velika je vjerojatnost da se kuga širila zbog i dalje zapravo migracije ljudi, a prema nekim izvorima i zbog zaraženog novca. I kao i svaka epidemija, i ova epidemija kuge tijekom 1738-39. na prostoru Srijema, Slavonije, pa i na prostoru istočnijim i sjeveroistočnijim dijelovima Habsburške monarhije, i ova epidemija s vremenom nestala, prestala u skladu s mogućnostima tadašnjih ljudi.
Nažalost, i ova epidemija, koja je po svemu sudeći na temelju dostupne literature zapravo zadnja najveća epidemija kuge na prostoru gotovo cijele Slavonije, uzela u pojedinim dijelovima Slavonije i Srijema čak i do 50% stanovništva pojedinih prostora u nekim koliko toliko mikro zapravo sredinama. Ipak, u skladu sa mogućnostima tadašnjih ljudi, odnosno uzimajući u obzir tadašnje demografske kretnje, demografski razvoj, ljudi su itekako znali odgovoriti na te epidemije kuge i na te mnogobrojne smrtne slučajeve. Recimo, možemo uzeti za primjer prostor grada Požege, odnosno grad Požega. Grad Požega je za manje od 2 desetljeća povećao broj svog stanovništva, odnosno broj stanovništva negdje sredinom 1750. godina u gradu Požegi je bio čak i veći nego sredinom 1730. godina, odnosno recimo 1736-37. godine prije izbijanja kuge. Evo, došli smo do kraja još jednog dijela o povijesti epidemija. Mogu vam još samo za kraj spomenuti da u skladu sa trenutačnim okolnostima čuvamo jedni druge, pazimo jedni na druge i ovoj pandemiji COVID-19 doći će kraj. Doviđenja.